Nadamo da će se cijela ova situacija pokrenuti i da će grad ubrzo iznijeti neko rješenje za ovu ulicu i za ove ljude. Hvala ti, Sofija, tebi i tvom odličnom sugovorniku. Po još informacije idemo do našeg Ivana Krznarića. Ivane, kako je stanje u prometu? Treba li kretati na put ili ne? Službe kažu ako već morate na put, nikamo ne idite bez zimske opreme, a ovdje u Zadarskoj luci danas su svi trajekti i katamarani redovno isplovili, osim trajektne linije Zadar-Pula, koja je prekinuta, kao i linije iz Rijeke prema Malom Lošinju, Rabu, Cresu i Novalji. Danas se dogodio i manji incident kada je trajekt Ston udario u vezani remorker. Iz Jadrolinije su potvrdili kako nitko od putnika nije ozlijeđen. Kada je riječ o cestovnom prometu, danas većih problema nije bilo. Autocesta A1 otvorena je za sva vozila, dok je dio autoceste A6 otvoren samo za osobna vozila zbog jakog vjetra. Za kraj ću samo reći kako je izdan žuti meteo alarm za srednju i sjevernu Dalmaciju, dok je na riječkom području izdan narančasti i tamo prijeti bura. Hvala ti, bio ovo Ivan Krznarić. Zabranjuje se bijeli energetski prah, popularan među tinejdžerima. Za struku je bio sporan i način konzumiranja koji je jednak unosu nedopuštenih narkotika. A nije ni siguran, tvrdi inspektora Sanja Višnjica. Popularan